Dobar dan, dragi prijatelji. Kad spavaš cijelu noć u grmlju, dođeš na genijalnu ideju. 100 godina poslije svih, konačno sam se i ja sjetio pokrenuti svoj YouTube kanal. Zašto? Pa onako je hrpa emisija već gore, stavljaju je dobri ljudi, a ne ja. A bilo bi lijepo na jednom mjestu vidjeti sve ono što smo mi i vi zajedno radili zadnjih 27 godina. Dakle, odite na moj YouTube kanal, tamo će biti od sada nadalje i u buduće hrpu mojih emisija. Za početak, tu su portreti vatrenih. To smo radili prije prvenstva u Poljskoj. Bila mi je želja pokazati naše nogometaše ne samo kao igrače, jer to više manje možemo pročitati od novinama, već smo negdje vidjeli, nego kao ljude. Kakvi su ono ko frenderi, kaj im se mota po glavi, kakve su im vrline, kakve mane. Eto pa, to su kratki portretići. Nadam se da ćete uživati.